svečano otvoren novo izgrađeni granični prijelaz na Ivanjici. Gradonačelnik Mato Franković odbio se fotografirati sa zamjenikom gradonačelnika Trebinja. Vrlo jasno poručio, suradnja s Trebinjom počinje kada se ispričaju Dubrovniku. Dubrovčani se požalili na vrućinu u općoj bolnici. Iz uprave odgovaraju, svjesni smo problema i nastojimo to što prije riješiti. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan, pratite Dnevnik. Nastavljaju se ulaganja u prometnu infrastrukturu koja vodi do Dubrovnika. Danas je svečano otvoren granični prijelaz na Ivanjici, a otvaranju su prisustvovali čelnici Bosne i Hercegovine, ali i gradonačelnik Dubrovnika Mato Franković. Izvještaj donosi Nikša Grljević. Dubrovnik je očit magnet za turiste svih okolnih zemalja. Znaju to i u Sarajevu, pa je granični prijelaz na Ivanjici jedan od najbolje opremljenih u ovoj zemlji. No postavlja se pitanje, je li ga se moralo prije napraviti? Kada je u pitanju je li moglo brže ili nije moglo brže, to je pitanje uvijek koje treba gledati višeznačno u smislu da je trebalo brže, da je trebalo davno, davno prije da bude završen ovaj granični prijelaz, kako sa strane Bosne i Hercegovine, ali isto tako sa strane Republike Hrvatske. Kada se očekuje početak radova na hrvatskom dijelu? Evo, mi smo u Bosni i Hercegovini završili prvi. Očekujemo da će i Republika Hrvatska napraviti isto tako na Brgatu granični prijelaz, barem ovakvog kapaciteta kao što je Ivanjica, i da ćemo time ubrzati protok i ljudi, protok i dobara, i time pospješiti suradnju na ovim prostorima. Granični prijelaz je uređen po europskim standardima, iz čega se da iščitati kako je Dubrovnik privlačan i središnjim vlastima u Sarajevu. Ono što ja posebno želim naglasiti, značaj ovog kraja. Dubrovnik je najznačajnije turističko sjedište u Europi, a bojim se da mi još nizbliza ne koristimo tu blizinu Dubrovnika ovdje kad je u pitanju Dubrovnik i kad je u pitanju Trebinje, odnosno Ivanjica. I ovdje se tri općine susreću, naša dva entiteta u Bosni i Hercegovini, i mislim upravo da za razvoj ovog kraja sa ovu stranu BH granice možemo dodatno sad u ime izvršnih vlasti, lokalne samouprave ovdje učiniti puno više. Ja razumijem vaše pitanje da smo mi sad dostigli najviši standard, a s druge strane ćemo imati malo zastoja, ali sam uvjeren, kažem još jednom, da ćemo mi do kraja ljeta iduće godine imati u punom profilu ovaj granični prelaz i sa bosansko-hercegovačke strane, evo kako imamo imati sa strane Republike Hrvatske. Lokalna zajednica zasigurno će osjetiti prednosti bolje prohodnosti prema Hrvatskoj, što je i konačni cilj. Izgradnjom graničnog prelaza Brgat-Ivanjica u ovakvom kapacitetu i sa ovakvom infrastrukturom u mnogome će doprinijeti lakšem životu ljudi, prvo uz granicu, ali i dolasku gostiju i turista s obje strane granice. Jasno da je izgradnjom ovog graničnog prijelaza nije riješen problem. Očekujemo da će Republika Hrvatska, evo to imamo evo informaciju, do kraja godine početi gradnju prijelaza na prostoru Republike Hrvatske. Naravno, neke prednosti bi trebao osjetiti i Dubrovnik. Iznimno je važno, dakle, činjenica je da se radi o jednom od komunikacijskih kanala sa Republikom Hrvatskom na jednom od južnih točaka, stoga je pohvalna investicija Bosne i Hercegovine da proširi granični prijelaz. Očekivamo da će u budućnosti, skoroj budućnosti, Republika Hrvatska sa svoje strane proširiti granični prijelaz kako bi evo omogućili znatno bolju i kvalitetniju komunikaciju između dvije države. A otvaranjem ovog graničnog prijelaza zasigurno će se smanjiti gužve na ovim predjelima. Tokom otvaranja graničnog prijelaza na Ivanjici nije bilo moguće izbjeći temu odnosa Dubrovnika i Trebinja. Gradonačelnik Mato Franković odbio se fotografirati sa zamjenikom gradonačelnika Trebinja. Jasno je poručio, suradnja s Trebinjom da, ali kad se ispričaju Dubrovniku. Prilikom otvaranja graničnog prijelaza na Ivanjici, bosansko-hercegovački mediji u fokusu opet doveli odnos Dubrovnika i Trebinja. Tako Sarajevo ili Mostar na granicu i odnos s Trebinjem gledaju pozitivno. Morat će u svakom smislu. Ja vjerujem da je to vrijeme do kraja otvaranja, pa neki to bude granica tih veliko širom otvorenih vrata i našeg srca. Ja mislim da Trebinje na ovom prelazu može graditi svoju jednu strategiju razvoja. Čović smatra kako je ova granica prilika za otvaranje Dubrovnika Trebinju. Ne vidim ni jednog razloga zašto ovo ne bi bio jedan centar, jedna logistička potpora
Dubrovnik koji je sam po sebi tako profiliran, sa takvim opterećenjem turista ili takvom srećom da ima toliki broj turista zainteresiran za to područje. Time mi otvaramo uveliko i Dubrovnik, a i Bosnu i Hercegovinu prema Trebinju. Gradonačelnik Franković pak smatra kako je za normalizaciju odnosa nužno ispuniti neke preduvjete. Dakle, grad Dubrovnik je spreman uspostaviti odnose između Trebinje i Dubrovnika u trenutku kada se grad Trebinje ispriča za sve ono što je napravio u Domovinskom ratu gradu Dubrovniku i nakon toga smo spremni sjesti za stol. A ono što Trebinci mogu napraviti jest učiniti isto što i njihovi istočni susjedi. Jasno je kako je i područje Crne Gore, odnosno navedeni gradovi su se ispričali gradu Dubrovniku zbog svih žrtava koje su nastale u gradu Dubrovniku, stoga je jasno što očekujemo od grada Trebinje. Kad budu spremni ispričati se, mi smo spremni ići korak dalje i uspostaviti normalizaciju odnosa i početak suradnje. Iz grada Dubrovnika potvrdili su nam kako se Franković odbio fotografirati s predstavnicima trebinskih vlasti. Građani su nam se obratili s problemom nesnosne vrućine u općoj bolnici Dubrovnik. Provjerili smo u čemu je problem te zašto se pacijenti žale na nezadovoljavajuće uvjete. Da u bolnici nije sjajno stanje po pitanju rashladnih uređaja poznato je godinama, a zbog više toplinskih valova ovog ljeta pojedinim je pacijentima još gore. Za mišljenje smo upitali današnje posjetitelje bolnice. Vruće je u bolnici, no ne previše. Nije. Dva dana sam bio, sasvim je normalno bilo. Nije. Išao sam u posjet, za sad je bilo sve u redu, ali vruće i vanka, kamo li unutra. Pa mislim na pojedinim mjestima da je vruće, a sad ne znam, nisam boravila baš u ljetnom periodu, pa onda ne mogu tvrditi. Pa tako, prilično vruće. Vam smeta to bez klime i to? Pa, smeta, ali dobro je, nismo dugo bili, ali prilično je vruće i spadno baš. Opća bolnica Dubrovnik sagrađena je krajem prošlog stoljeća, a tada je njen klimatizacijski sustav koji je do danas zastario. Detalje o trenutnoj situaciji iznijeli su nam i nadležni u bolnici. Postojeća rashladna postrojenja smo tijekom proteklih 30 godina redovno servisirali, no u zadnjih 10 godina nailazimo na ogromne probleme, iz razloga što se takvi uređaji već odavno ne proizvode, odnosno tehnološki su zastarjeli. Zbog toga više nismo u mogućnosti ni servisirati ih iz razloga što ovlašteni serviseri ne postoje, niti više postoje rezervni dijelovi za tako stare uređaje. Iz bolnice kažu kako je prije 10 godina postojao projekt obnove sustava za grijanje, hlađenje i ventilaciju vrijedan čak 21 milijun kuna plus PDV, no on bi se morao uskladiti s današnjim uvjetima te raditi više godina zbog činjenice da je u bolnici smješteno nekoliko stotina pacijenata. Radi kontinuiranog nedostatka sredstava i u Ministarstvu zdravstva i u našoj bolnici, projekt se do sada nije realizirao, a uprava bolnice ulaže maksimalne napore da kritična mjesta bolnice, kao što su odjel za ginekologiju i opstetriciju, rađaona, odjel pedijatrije i slični, interventno saniraju ugrađivanjem split uređaja za hlađenje. Također smo u potrazi za natječajima financiranja i sredstava EU fondova, pri čemu se kontinuirano obavljaju razni pripremni sastanci i dogovori. S problemom zastarjelog sustava hlađenja nerijetko se susretao i prethodnik trenutnog ravnatelja sanacijski upravitelj Jerko Feri Certić. No da problem nije lako riješiti potvrđuje i činjenica da bi obnova cijelog sustava danas koštala vrtoglavih 40 milijuna kuna. Tvrđava Bokar opet postaje pozornicom Dubrovačkog teatra. Novu sezonu otvara uspješnica Orfej sluša radio. O ovoj, ali i ostalim temama donosimo vam u kratkom informativnom bloku vijesti. Iduće godine na sve hrvatske otoke, ali i na područja koja imaju deficit neurološkog kadra, planiraju se uvesti telemedicinske usluge koje su se pokazale iznimno efikasne. Tehnološki napredak omogućuje liječenje na daljinu, pa pacijenti više ne moraju nužno ići dermatologu, neurologu ili kardiologu kako bi dobili stručno mišljenje ili terapiju. U Hrvatskoj ima gotovo 120 aktivnih telemedicinskih centara koji na godišnjoj razini obave više od 20.000 telemedicinskih usluga.
Na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske u proteklom je tjednu zabilježeno 28 prometnih nesreća, od čega 15 s materijalnom štetom i 13 s ozlijeđenim osobama, u kojima su dvije osobe teže, a čak 20 ih je lakše ozlijeđeno. Policijski su službenici, provodeći mjere kontrole prometa protiv počinitelja prometnih prekršaja, poduzeli 840 represivnih mjera, i to nešto više od 400 zbog prekoračenja brzine, dok su ostali prekršaji nepropisno pretjecanje, nekorištenje sigurnosnog pojasa, nekorištenje zaštitne kacige te upravljanje vozilom pod utjecajem alkohola. Izvedbom uspješnice Orfej sluša radio, autorice Pavlice Bajsić-Bracoduro, kazalište Marina Držića ulazi u novu sezonu 2017-2018. Ova predstava će se igrati na tvrđavi Bokar, i to 2., 4., 5., 6., 8. i 9. rujna. Sve izvedbe su ograničenog broja mjesta zbog specifične lokacije, a glavne uloge u predstavi igraju Frano Mašković i Marija Šegvić. Predstava inače vrlo uspješno spaja mit, ars akustiku i radiofoniju, modernu tehnologiju, videoprojekcije i klasični teatar. Predstave počinju u 21 sat. Najavljeni prekid opskrbe električnom energijom za mjesta Šilješci i Vojski do u Konavoskim brdima, koji je bio planiran za srijedu 30. kolovoza, odgađa se za četvrtak 31. kolovoza u istom vremenskom terminu od 8 do 17 sati. Na programu Dubrovačke televizije sutra ne propustite pogledati snimku jutarnjeg razgovora u večernjem terminu emisije Radio koji se gleda. Gost u studiju Dubrovačke televizije bio je ravnatelj Opće bolnice Dubrovnik Mario Bekić. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Ovog ljeta Hrvatska gorska služba spašavanja imala je pune ruke posla. Kako je prošla sezona, donosi Hrvoj Curić. HGSS, dobrovoljna i neprofitna humanitarna služba javnog karaktera. Ovu sezonu posla im nije nedostajalo. Pročelnik tvrdi kako se osjeti znatno povećanje intervencija u odnosu na prethodne godine. Tako da jako je teško uspoređivati godine. Mi na kraju godine ćemo naravno napraviti analizu, usporediti naše aktivnosti sa ranijim godinama. Međutim, generalno ovako na prvu, porast je, veliki je porast u odnosu na prethodne godine, i ja vjerujem da će taj trend ići dalje, jer jednostavno to je rezultat svega onoga što se događa oko nas. Broj intervencija je veći, a pročelnik je podijelio s nama kako je uspješnost intervencija također u porastu. Po broju unesrećenih mislim da je Gorska jako dobro odradila svoj posao, jer manje više su bile akcije koje su rezultirale sa sretnim ishodom, odnosno ovi koje smo tražili unesrećeni bili su spašeni kao živi. Hrabri dragovoljci ponekad na teren izlaze i kad nije u pitanju ljudski život, pa se tako nedavno dogodila jedna zanimljiva anegdota. Jedna akcija kada smo jednog kozlina s gromače uspjeli izvući, škripa u koji je upao, bilo je prilično usko, međutim eto, uspjeli smo ipak odraditi to tako da je kozlin spašen na opće zadovoljstvo. Pitali smo jednog od članova što ih motivira za ovaj nimalo lagan posao. Pa ja mislim da smo mi jedan poseban tip ljudi, znači volimo pomagati ljudima i to nam je satisfakcija. Za neke smo ludi, nemamo nikakvih naknada, ali bolje je provesti jedno vrijeme i pomoć nekome nego sjesti i pit kavu i trošiti svoje vrijeme za nekakve svoje hirove. Jer na koncu konca pomoć ljudima je biti čovjek. Sa sezonom ili bez nje, hrabri dragovoljci gorske službe uvijek su spremni pomoći drugom čovjeku u nevolji. Bilo strana ili domaća čeljad, za njih nema razlike. Najveće im je zadovoljstvo ipak vidjeti osmijeh na licu unesrećene osobe kada im pruže pomoć. Ljeto se bliži kraju, a dnevne temperature već su sada osjetno niže. Kakvo vrijeme nas čeka u nadolazećim danima, doznajte u prilogu koji slijedi. Iako je najavljivana, kiša ovaj vikend nije pala. Već jako dugo nije bilo oborina, no postoje naznake da je dugoj suši napokon kraj. Pa evo, dubrovačko područje, danas je 95. dan da je bez kiše. Znači, negdje krajem petog mjeseca smo imali kišu, u petom mjesecu su pale 52 litre kiše i evo ovaj cijeli period, znači 95. dan bez kapi. I evo sad, Bogu hvala, nalazi jedna fronta, pa će biti malo, trebalo bi nedjelja, počeli smo pomalo kiša i malo nestabilnije.
Temperatura zraka najbolji je indikator kako se ljetu bliži kraj. Evo i danas, mislim, temperatura je 28 stupnjeva. Juče je bio ni pakleni dan jer smo imali vlagu 75%. Danas je 36, evo, vlaga, zato je bura. I zato je ugodnije nego juče. Juče je bio dan nesnošljiv, ali je zato. Onda smo sinoć imali buru i onda je temperatura bila pošla sinoć na 30 stupnjeva. I eto, to je to. Ljeto ipak još traje, te bi dubrovačke plaže lako mogle biti pune čak i u listopadu. No generalno lijepo vrijeme ne znači da će nadolazeći dani proći bez kiše. Građani napokon mogu odahnuti jer velikih vrućina, koje su obilježile cijelo ljeto, više neće biti. Hvala na pozornosti, pratili ste Dnevnik. Ostanite i dalje uz naš program, a do sutra srdačan pozdrav!